Odajući poštu nevino stradalim građanima Kragujevca od strane nemačkog fašizma, ne možemo a da ne kažemo da fašizam nije uništen, nego je danas u usponu kako u svetu, tako i kod nas. Fašizam Drugog svjetskog rata imao je za cilj stvaranje novog svjetskog poretka. Fašizam danas ima isti cilj i to pod vidom globalizacije, stvaranja novog svjetskog poretka. Fašizam danas je mnogo opasniji i perfidniji, jer predviđa uništavanje malih naroda, njihovih kultura, tradicija i običaja. Srbija je danas na udaru tog novog svjetskog fašizma i to kako s polja, tako i iznutra. Pokret socijalista boreći se svim sredstvima u otkrivanju i prepoznavanju fašizma i aktivnom uključivanju mladih generacija na suprotstavljanju pojavnim oblicima fašizma u Srbiji i regionu.